Dobar dan. Ovo je naša treća eko radionica. Izrađujemo kuglice od poklopca s jogurta. Od materijala potrebni su nam samo poklopci s jogurta, od malih onih kantica od pola kilograma. Evo, to su ti jogurti koje viđamo po našim supermarketima i ovo su poklopci koje smo malo izravnali s rukom i to je to. Djeca su olovkom crtali božićne motive, boriće, zvjezdice, pahuljice, pisali su poruke Sretan Božić, Sretna Nova godina. Nakon crtanja svak je svoju kuglicu objesio na bor. Zar nam nije lijepo učionica ukrašena našim ekološkim kuglicama? Pozdravlja vas 1. B osnovna škola Mertojak iz Splita, učiteljica Roberta Barić.